Nalazimo se u korizmi, a korizma je priprava na Uskrs. A Uskrs nije samo slavlje Isusova uskrsnuća, ne, nego to zapravo treba biti događaj našeg uskrsnuća. Ali ne onoga uskrsnuća nakon sudnjeg dana, ne, nego sada. Da li ste svjesni, poštovani slušatelji, da Sveti Pavao stalno govori o prvinama uskrsnuća? Da mi već ovdje na zemlji imamo prvine uskrsnuća. Šta to znači? Šta je to prvina? Prvina, to su recimo prve rajčice koje su upravo sazrele. To su prve šljive, smokve. To su prve bundeve, kruške, jabuke i tako dalje. Dakle, to su prvi plodovi. To je prvo tele koje se otelilo, prvo ždrijebe koje se oždrijebilo, prvo prase koje se oprasilo. To su prvine. Ono prvo što se pojavilo. To znači mi već imamo uskrsnuće u nama. Samo mi toga nismo svjesni. Mi stalno čekamo ono iza sudnjeg dana. Ono će biti kompletno, da. Onda će naše smrtno, materijalno, grubo materijalno tijelo koje smo pokopali također uskrsnuti. Dobiti duhovnu dimenziju, biti produhovljeno. Ali već sada mi imamo prvine uskrsnuća, to znači već sada mi imamo snage da zapravo doživljamo blizinu Boga, međusobnu blizinu, ali sad imamo već snage da zapravo se borimo protiv smrti i da se možemo boriti protiv bolesti i zla u nama i oko nas. Već sada. Te prvine uskrsnuća su bitne. I zato korizma nije vrijeme kad bi trebalo samo nečega se odreći i točka. Također Uskrs nije samo nešto gdje treba pripremiti dobra jaja, šunke i tako dalje i to odnijeti u crkvu i blagosloviti i onda pjevati uskrsne pjesme. Ne, i to je Uskrs, ali to nije bit Uskrsa. Bit Uskrsa jest jedan strašan poziv da se u korizmi spremimo da bismo uskrsnuli za Uskrs, da bismo mi sad dobili prvine uskrsnuća. Zamisli da si sada negdje već posadio nekakvu biljčicu, neko cvijeće ili da si posadio, ne znam ja, papriku ili rajčicu i sad čekaš upravo da za Uskrs da ti sazrije. To je zapravo korizma. Ali korizma nije toliko, poštovani slušatelji, nije toliko odricanje od nečega, od jela, pića i mesa. Korizma je prvenstveno mjesto gdje trebaš umrijeti prije nego umreš. Zanimljivo je da proroci Starog Zavjeta ne prestano kritiziraju svoje sunarodnjake, Židove, a onda osobito njihove svećenike i druge, da nije odnos prema Bogu u tome da mi se trapimo, postimo, navlačimo na sebe teške neka gruba odjela i haljine. Nije u tome da idemo pognute glave, žalosne i jaučemo. Ne, kažu oni. Dakle, nije post, molitva i slično rješenje. Nego da pomognemo onima koji su u žalosti, koji su jadni, beskućnici, koji te trebaju jednostavno na bilo koji način, koji su u zatvorima, u bolnicama. Da pomognemo onima koji su siromašni, udovicama, onima koji su izbacili iz kuće zbog ovrhe. Kriminalci su ih izbacili. Bankovni kriminalci. Otkud takav zakon može biti postavljen da se može čovjeka istjerati iz njegove kuće i što će na ulici spavati? Ali sve su to tolike nepravde, velike. I zbog toga naša vjera kršćanska, dakle, ako se temelji samo na tome da mi postimo, odreknemo se nečega, pa onda nakon Uskrsa ponovno idemo, to nije korizma. Korizma znači umrijeti sebi. A šta znači umrijeti sebi? To znači da prestaneš misliti samo na tijelo, a na tijelo misliš kad jedeš, piješ, kad hoćeš uživati bilo šta. Na tijelo misliš i onda kada postiš, misliš da tijelo treba sve činiti. Ne tijelo, nego duša. To je ono što manjka. Mi smo svi upućeni totalno na tijelo.
Ono što bi trebalo u nama napraviti, to je da Bog bude na prvom mjestu, a tijelo na drugom. Da, ali kad se to kaže, ja se pitam, a dobro, šta to znači? Kako ćeš Boga staviti na prvo mjesto? Da mu kažeš, Bože, ajde sjedi ispred mene. Boga staviti na prvo mjesto, poštovani slušatelju. To znači da od sad ćeš čitati svaki dan Sveto pismo, jer je to Božja riječ. Da ćeš o tom razmišljati, jer do sad to uopće nisi činio. A misliš da si kršćanin. Ma nisi ni počeo biti. To znači da ćeš uzeti jednu duhovnu knjigu i nad njom sjesti i svaki dan pročitati jedno poglavlje, bilo šta. Da koliko ne osjetiš da te ona mijenja, da te uvjerava. To znači da ćeš sad svaki dan imati za Boga trenutka kad ćeš s njime razgovarati, baš kao s prijateljem. Da ćeš si naći u danu 20 minuta vremena rećeš ovo je samo za Boga. I kad ćeš se zatvoriti u svoju sobu i reći neka me molim vas nitko ne smeta. Ja i Bog smo zajedno. Nazvao sam Boga na svoj duhovni mobitel jer ću s njime razgovarati. Hoću biti sam s njime. Vidite, ako tako načinimo, onda smo zapravo prestali hraniti svoje tijelo i prestali mučiti svoje tijelo postovima i tako dalje, odricanjima. Ali smo tada počeli hraniti svoju dušu, dakle ne hranimo više svoje tijelo, nego svoju dušu. I tad se odričemo da naša duša bude tako prazna da nema ništa jesti ni piti, jer naše duše su strahovito prazne. Čak i kad nedjeljom idemo u crkvu i slušamo propovede, mi izađemo bez ičega, bez onih riječi, zaboravimo ih. Pa zamisli da si otišao u restoran i da si naručio ručak i onda kad je konobar donio ručak ti si ustao i otišao doma, gladan. To se događa nama na svetim misama. Ono što znači zapravo, dakle, korizmu imati, to je promijeniti način života. Od sada da duša ti bude važnija. A duša je važna onda kad ti čitaš Božju riječ, jer duša se hrani Božjom riječu. Kad ti imaš razgovor s Bogom, duša se hrani tim razgovorom, susretom s Bogom, tad je duša inteligentna, tad je ona slobodna, tad je ona neizmjerno sposobna činiti velika djela, činiti čudesa. To uopće nije ništa posebno. Čim si s Bogom ti možeš činiti velike stvari. Ali čim si tako s Bogom svaki dan, ti ćeš imati puno duha i vidjet ćeš kako će se ljudi oko tebe mijenjati. Da svaka tvoja riječ koju kažeš, ona će biti čudesna. Vidio sam 100 ljudi, i svećenika i laika koji propovijedaju, i vjeroučitelja koji govore na vjeronauku, koji uvijek nauče što će govoriti, onda se to pripreme, pa metodički, pa ne znam na koji sve način. To je tako prazno. Nijedan se učenik do sad nije promijenio na takvim metodama. A mi od njih napravimo nešto najvažnije, čudo. Mi to na institutima učimo kako se to metodički nešto predaje. To su gluposti. Reci djetetu ono u što si ti uvjeren, kako si uvjeren, što je to? To je najbolja metoda. Dijete uči od tebe, a ne od nekakvih praznih i mrtvih metoda. Ali tako cijeli naš odgoj se na tome zapravo temelji. Treba zato odgajati djecu. Ma ne treba, nego treba ljubiti djecu. To je najbolja metoda. Treba čuti djecu. Drugim riječima, dakle, ako ovoj korizmi napravimo to, da se odlučiš, evo bar još za ove 3 tjedna što su ostala, ako se odlučiš polako, jednu knjigu si nađeš, sad ćeš svaki dan čitati. Sveto pismo počneš recimo od Markova ili ako hoćeš kojeg lakšeg evanđelja, Luk ili tako dalje, uzmeš i svaki dan poglavlje, a onda razmišljaš, čekaj, šta sam pročitao? Nastojiš 3 puta promisliti da točno ostane u tebi to uvriježeno. Jer ako ti pročitaš, a to nije ostalo u tebi, da duša ostaje prazna, ostaje gladna i žedna. Ali ako ti to zapamtiš, ostaje u tebi, ta se duša stalno time hrani. A onda dakle, Sveto pismo, čitaj neke knjige, molitva. Da vidite kako to hrani dušu. I pazite, kad ste vi tako, dakle, promijenili svoj život, da ste vi sada stavili Boga i svoju dušu na prvo mjesto, a ne više tijelo. Sad je vaše tijelo na neki način doživjelo neku vrstu smrti. Ono više ne upravlja vašim životom, nego vi upravljate tijelom. Sad će naravno vaše tijelo biti daleko zdravije,
jer sada vaš duh, duhovna duša zapravo upravlja tijelom i određuje što je zdravlje i daje dakle da se događa i placebo efekt, ali osobito duhovna snaga, a koja je hagioterapijska, odnosno Božja snaga koja će liječiti vaše tijelo. Tako da upravo kad vaše tijelo na taj način doživi neku vrstu smrti, dakle gdje je na drugo mjesto, ne na prvo, tad ćete biti zdravi. Zapravo vidite, ono što nama neprestano manjka, to je upravo to što mi neprestano smatramo. Važno imati svagdašnjeg kruha, važno imati mesa, dobrog, raznog drugog, dobre salate i koje šta drugoga. Nek tijelo ima, nek ja imam doručkujem, ručam i večera. Kad je tvoja duša zadnji puta doručkovala? Kad je tvoja duša, reci mi, tvoja inteligencija zadnji puta ručala? Kad si ti svojoj duhovnoj duši priredio nešto tako veličanstveno i lijepo? Imao sam ovih dana seminar nove evangelizacije na Šalati. Bilo je preko 800 i više ljudi. Dvorana mogla primiti tek 650 ljudi. Tijestom bilo, ali svima je bilo dobro. I znate kako su se ljudi hranili? Koliko su bili sretni, koliko su izražavali zahvalnost, sreću, zadovoljstvo da su smjeli biti. Kako je duša sretna, a kako su ljudi onda sretni. A promatrao sam ljude kad izlaze iz restorana ili iz slastičarice. Ne, ni ne smiju se, kam da bi bili sretni. Opterećeni su samo još više jelom. A kad ti jedeš božansku hranu, kad ti čuješ Božje riječi, kad ti čuješ ono što te zapravo mijenja, kad ti konačno na jednom seminaru imaš tišinu i mir u kojoj možeš doživjeti blizinu Boga, kad ti konačno čuješ riječi koje te mijenjaju, čuješ onda Božje riječi, tvoja duša postaje neizmjerno, rekao bih, jaka, snažna, osnaži upravo sve to da postaneš božanski veliki, silan. Evo dakle, u čemu je stvar zapravo? Odricanje je zapravo jedna vrsta smrti. Umri prije nego umreš, govorili su uvijek pustinjaci, osobito egipatski, ali i drugi, ali i strogi redovi. Umri prije nego umreš. Nemoj čekati da tvoje tijelo umre, kasno je ono, da više ništa ne možeš mijenjati. Ali ako staviš tijelo na drugo mjesto, onda si napravio pravo. Ne može tijelo tvoje ravnati tobom. Pa ne možeš zbog svoga tijela raditi 8 sati i nadam da zaradiš nešto novca. Pa ne možeš samo za tijelo se brinuti, da stalno imaš šta obuti, pa imaš šta obući, pa imaš šta pojesti, pa imaš gdje spavati, pa imaš gdje stanovati. Zar ne? To je samo tijelo. A zar ne vidiš kako si prazan? Možeš biti i učitelj i vjeroučitelj. Možeš biti i profesor i na sveučilištu bilo gdje. A da budeš prazan ako svaki dan ne hraniš svoju dušu, ne hraniš novim tekstovima, novim mislima, novim razmišljanjima. I ne možeš biti vjernik ako ti svaki dan ne pojedeš Božju riječ. Ako ne popiješ iz Isusova susreta u meditaciji kroz 20 minuta, ne popiješ njegove žive vode, ostaćeš žedan i gladan. Kako duša pati od toga, poštovani slušatelji. Kako nastaju strahovi, tjeskobe, bolesti. Jer shvatite, ako 70% bolesti nastaju upravo od duhovne duše, tu tijelo oboli. Tjelesne bolesti. Ali 100% bolesti duhovnih i psihički nastaju upravo na toj razini duha. Prema tome, kad počnemo hraniti svoju dušu, kad se počnemo manje brinuti za tijelo, a počnemo više za dušu, imati vremena za dušu, imati knjige za dušu, imati Božju riječ za dušu, imati zapravo razmišljanja, vremena, da ćete vidjeti kako će i zdravlje i uspješnost, ali kako će i pokraj nas, dakle pokraj toga što ti odrastaš, što si ti inteligentniji, sposobniji, jači, zdravi, kako na neputa iz svega toga tvoja domovina raste. Kako se događa nešto čudesno, kako ljudi oko tebe postaju drugačiji. Jer Božja snaga iz tebe zrači i mijenja druge. Dakle, shvatite da Uskrs nije blagdan kad treba sjećati se da je Isus uskrsnuo, nego da je Uskrs blagdan kad se sjećamo njegova Uskrsa i da nas taj Uskrs podsjeća, ti si trebao sad uskrsnuti na Uskrs. Ti bi trebao na veliku subotu kad slavimo u crkvi ono veličanstveno uskrsnuće i pjeva onu prekrasnu Augustinovu molitvu
tad bi ti trebao zapravo se veseliti, moja je duša odrasla. Moja je duša na prvom mjestu. Da, ja sam uskrsnuo. Ja sam to uskrsnuo zajedno s Isusom. Tad ćete vidjeti kako je lijepo biti kršćanin i vjernik i kako je divno, divno biti Isusov prijatelj. Jeste me razumjeli? Aj pokušajte ponoviti šta sam ja to rekao. Koje sam 3 stvari rekao? Najprije sam rekao dakle da je naše tijelo nažalost na prvom mjestu i da je to naša smrt. Da time ništa ne postajemo, uopće ne živimo. Nego duša ostaje prazna, gladna, žedna, gola. Onda sam rekao što? Da uskrs nije samo Isusov uskrs, sjećaj na njegov uskrs i proslava njegova, nego da je to naš uskrs. Da nas on podsjeća, ti trebaš sad u korizmi uskrsnuti. Šta sam onda rekao? Da uskrisavamo u korizmi, ako stavimo tijelo na drugom mjestu tako da ono na neki način umre, ne da ne bude ono na glavno, nego da bude glavna naša duša. A dušu treba hraniti, njoj dati doručak, ručak i večeru. Za doručak meditaciju od 20 minuta. Za ručak jedno poglavlje evanđelja. A za večeru iz neke duhovne knjige jedan odlomak ili bilo jedno poglavlje ili što pročitati. Jeste razumjeli dakle? Ujutro za doručak meditaciju, molitvu. Za ručak Sveto pismo. Za večeru duhovnu knjigu. Pošto ću se radovati ako bar netko od vas koji me sluša provede to u praksu pa mi javi.